Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Brazdu. Ostanite s nama sljedećih pola sata, donosimo zanimljive poljoprivredne teme. Zbog velike količine kiše koja je početkom tjedna neprestano padala više od 72 sata, na području Virovitičko-podravske županije došlo je do izlijevanja potoka Vočinke i Vojlovice na oranice i livade. Poplavljeno je više od 250 hektara obradive površine u općini Mikleuš i to na području Četekovca, Balinaca i Čojluga. Stanovnici upozoravaju da je do poplava došlo zbog nebrige Hrvatskih voda koje ne održavaju odvodne kanale te napominju da se s tim problemom bore već 20 godina. Nakon 48 sati kiše ovako izgledaju njive i livade u općini Mikleuš. Dario Košorog iz Četekovca već zbraja štete. Od 100 hektara zemlje koje ima u vlasništvu, čak 60 hektara usjeva kukuruza obilne su kiše uništile. Morat ćemo sve nanovno, znači kad bude bilo vrijeme ili presijavati ili ćemo morati ostaviti stavljati pod ugar, pošto od toga neće više biti ništa. Znači veliki su troškovi nastali. Trenutačno je oko 150 do 250 hektara zemlje, znači pod livadama, pod usjevima, potopljeno. Znači šteta je samo u repromaterijalu nastala preko 1,5 milijuna kuna. Znači sad kad bi mi to računali sve, znači gorivo, rad ljudi, znači do završetka skidanja usjeva i toga, znači šteta bi možda došla do 3 milijuna kuna, možda čak i više. Voda je na oranice i livade dospjela zbog izlijevanja rijeke Vočinke. I to tvrde mještani, nije prvi put. To je unazad već 20 godina. 10 godina je baš kritično, danas tako. Znači, po 3-4 puta je znalo biti izlijeva, znači 2014. 2015. godine. Znači, mi smo sad nadležne službe, znači smo zvali i podigli da se to vidi. Ali jednostavno, ako tako se bude nastavilo, moćemo svi kofere i odustat od poljoprivrede i ne znam, ili inozemstvo, neki u druge firme i tako. Ističu kako se ovaj problem događa zbog zagađenosti rijeke Vočinke koju nadležne institucije nečiste. Stvaraju se, objašnjavaju mještani, tamponi od balvana i smeća koji dovode do problema za vrijeme velikih oborina. Ja razumijem i podržavam mještane i Balinaca i Četekovca i Čojluga i sve gospodarstvenike koji se žale na osnovu toga, na osnovu zapuštenosti rijeka korita. Ovi kanali 3. i 4. reda rekao bi da su još i dobri. Koliko toliko su dobri, ali sama rijeka u dužini negdje 3-4 km pod hitno se treba sanirati. Na taj problem nadležne Hrvatske vode, tvrdi načelnik općine Milan Dundović, upozorava već godinama. No do sada konkretno nitko nije reagirao. Prije nekih 10 godina su bili u naselju Četekovac, nešto su malo iskrčili drveće, ali to nije dovoljno. Potrebno je ili napraviti akumulacijsko jezero negdje na području možda Čeralija, koje bi sakupilo te sve vode koje dolaze od Papuka, od Vočina, ili očistiti korito rijeke Vočinke od, tako rekući, od Čeralija, Balinaca, Četekovca, sve do Čojluga. Treba počistiti drveće, treba izdubiti rijek korito kako bi voda nesmetano mogla proticati. Voda je u općini Mikleuš poplavila gotovo 300 hektara poljoprivrednih površina, a pravi razmjeri štete znače se tek kada ih poljoprivrednici prijave. Kulture, oranice, livade, to je sve otišlo, to je sve propalo i bit će velika šteta gdje će se morati normalno obratiti i županiji ako nam bude mogla šta pomoći oko toga, ali ja mislim da u narednom razdoblju bi trebalo podhitno nešto poduzeti da se taj dio rijeke Vočinke očisti. Očekuju i proglašenje elementarne nepogode te pomoć u saniranju posljedica poplave. Crna svinja, sve traženija pasmina, dobila je svoju manifestaciju. Po prvi puta u Drenovcima održan je Fajferica gastro show. Uživalo se u raznim delicijama, suhomesnatim proizvodima, jelima pripremljenim od mesa crne svinje, ali i ostalim proizvodima s predznakom crno. Na sajmu u Drenovcima sljubili su se i kulenova seka i čokolada.
sve crno, a ništa na crno. Sa zanimljivim sloganom započeli su ovu priču organizatori. Sunčan i lijep dan privukao je veliki broj posjetitelja na manifestaciju u čijem središtu je bila fajferica Crna svinja. A sajam je obišlo oko 1000 posjetitelja. Pa istaknuo bi reprezentaciju naše te svinje i stvarno ovo što smo probali od naše svinje. To je nešto lijepo što se može samo ovdje probati. Ali trebalo bi prezentirati i dalje nastaviti i proširiti proizvodnju te svinje. Ali i opet podržati tu našu Slavoniju i u drugim, ne samo u Fajferu, i u drugim aspektima da vidimo kako će naša poljoprivredna proizvodnja, ili to, ali o tom potom. Budući da se sve više okrećemo domaćem, mnogi su komentirali da je upravo fajferica velika prilika za slavonskog proizvođača. Pa istina jeste, hvala Bogu, Slavonija je ipak sačuvan kraj. Bez obzira na protekla vremena, industrializaciju, neka druga zbivanja, Slavonija je ipak sačuvan kraj i, što je najvažnije, nije preizgrađena, prostor još sve dopušta. Danas je u središtu pozornosti priče crna slavonska svinja fajferica. Cilj? Cilj je dakle prispodobiti najprije sebe, osnažiti sebe, uvjeriti sebe da njena vrijednost, kakvoća njenih proizvoda, lakoća trženja, pa ipak tako i otvoreno tržište koje je sad sve veće, sad smo dio Europske unije, je izvanredna prilika za proizvođače kvalitetnih, ukusnih, slasnih proizvoda. Trebamo samo naći bolju organizaciju, bolje trženje, jednostavniju dostupnost, možemo to. Sajmu fajferice ili crne svinje odazvali su se i pršutari. Suradnja s ovdašnjim proizvođačima već postoji, ali svi priželjkuju da ona postane još čvršća i kontinuirana. Jer su ovdje kupili sirovine, dakle kupili su sirovine iz Renovaca, iz Vrbanje, dakle dolaze tamo gdje mogu kupiti dobro. Na kraju krajeva nama će biti važno prodati sve naše butove. Koliko to bude, bude, ali čim se sad ne želimo ništa masovno, ali to nas zadovoljava. Ono što mogu reći, pršutari su od prvih dana kada se ta crna slavonska svinja počela komercijalizirati u kontaktu sa svinjogojcima u Slavoniji i jako su, ja bih rekao, zainteresirani. Istina Bog, to nisu neke ozbiljne količine, ali pršutari koji žele malo u toj svojoj ponudi pojačati ponudu, dati nešto na ekskluzivnosti, i te kako su zainteresirani da se ta suradnja ostvari. Pa jedan, na neki način, današnji dolazak tu mene kao izvršnog direktora klastera hrvatskog pršuta sa mojim pršutarima je jedan od takih, ja bih rekao, pokušaja te suradnje i da se na neki način informiramo kako se ta proizvodnja razvija u Slavoniji i kakvi su potencijali. Koliko je do sada otkupljivano crne slavonske svinje i koje su količine bile u proizvodnji pršuta? Pa vidite, neke ozbiljne količine, moram priznati da nisu. To, ono kako sam rekao, do sada su to više pojedinačni, ja bih rekao, kontakti, gdje pršutari u kontaktu sa svinjogojcima u Slavoniji. Ja bih rekao, to sve spada u jednu ekstra ekskluzivu. Znači, neke ozbiljne količine komercijalne za sada još nisu ostvarive. Tako da neke podatke da vam sad iznesem, ne bi imao nekakve baš relevantne podatke. Razlika pršuta od crne svinje i ovog od drugih svinja? Pa ono, je li po kakvoći mesa? Pa ono, ako gledamo kvalitetu mesa, znači crna slavonska svinja kao autohtona masno-mesna pasmina, ona u svojoj, ja bih rekao, kakvoći i kvaliteti mesa pokazuje ono što nas pršutari tekako interesira. To je znači promašćenost, intra i intermuskularna masnoća. Koliko znamo, tovnost te svinje traje preko godinu dana. Tu imamo znači punoću, zreloću mesa. Ali ono što treba kazati, veličina, ja bih rekao, konformacija buta u onom komercijalnom smislu, možda ovog trenutka kad razgovarate sa ugostiteljima i kad komentirate njihova razmišljanja, onda oni uvijek kažu da je taj omjer, ja bih rekao, crvene muskulature ili mišićnog dijela i masnog dijela nekako u korist tog masnog, pa se onda oni malo onako, ja bih rekao, prepadnu. Ali kad se to proba, kad se to konzumira, onda definitivno kvaliteta dođe do izražaja. Evo, ovako izgleda šunka proizvedena od crne slavonske svinje. Ova svinja od koje je proizvedena šunka je uzgajana na otvorenom na vani i upravo iz tih razloga se i dobio ovako lijep komad šunke. Proizvođač Adam Zvonarević, poznati proizvođač crne slavonske svinje. Vaši dojmovi ovoga fajferica gastro showa? Moji dojmovi su fantastični i mislim da je to jedan početak kako ćemo promovirati u našu crnu slavonsku svinju, da se vidi koja je to kvaliteta i koji to proizvod se može dobiti od te crne slavonske svinje.
Raste li broj proizvođača crne slavonske svinje ili stagnira? Stagnira. Zato što se ne smije na otvorenom uzgajati. Jer sad te svinjske kuge što imamo moramo ograditi sa duplom ogradom. A mnogi proizvođači crne slavonske svinje nemaju duplu ogradu. I sad se moraju povlačiti u kućni pritvor svinja tako da dok ne naprave ogradu. A to će povući jedan broj proizvođača da će odustati od proizvodnje crne slavonske svinje. Vi imate sve uvjete, vaša svinja na otvorenom, ograđena je, pa je tim lakše. Tako je, naše svinje su na otvorenom, na pašnjaku i mi imamo sve ograđeno, tako da mi ne moramo se vratiti na u kućni pritvor, jer naši uvjeti su zadovoljeni. Što očekujete od Pfeifferisa Gastroshowa? A očekujem da ta manifestacija postane svake godine sve bolja i bolja i sve značajnija i značajnija za proizvodnju crne slavonske svinje. Tržište? Tržište će se tu preko tog gastro showa moći povećati i pripoznaće ljudi kvalitetu tog proizvoda. Na prvom Pfeifferisa Gastro Showu posjetiteljima je ponuđeno 20 jela od crne svinje. Poznati hrvatski kuhar Tomislav Špiček na poseban način pripremao je iznutrice. Nije nam to nikome strano i to, ali mi smo ih danas na malo drukčiji način napravili. Obično one idu u krvavice, u švargle, znači radi se od toga. A mi smo danas sve iskoristili, od svega napravili po jedno jelo. Ovdje imamo kolinski paprikaš, dakle jetra, bubrez i meso, crvena paprika, vrhnja unutra dosta, začini. U stopalentu dajemo, ovdje imamo plućica i svinjski želudac na kiselo sa krumpirima i mrkvom napravljen. Evo ga, ovdje imamo kuhani jezik u povrću, posoljen i hladni umak od buče, bučinih sjemenki, bučinog ulja. Mozak s jajima, dakle luk pirjani, mozak gore očišćeni, jaja, sol, papar i svinjska mast, masnoć. I ovdje smo otišli malo da uzmemo ipak i žitarice, ječma malo, dakle srce, dinstano sa paradajzom, porilukom, ječam, začin. Koja je razlika između evo, mesa ove crne slavonske svinje koje ste vi potrijebili za jelo i inače mesa drugih pasmina svinja? Pa eto, kao što znamo, danas možemo uzgojiti svinje koje su mesne, koje su za mast, koje su ovakve i onakve, a Pfeifferica je najprirodnija i ima najprirodnije prošarano tkivo. Dakle, za šta god koristimo, vrlo bitno je da meso prošarano bude masnoćom. Kod sušenja. Koliko vi koristite znači, u kuhinji? Pa mi dosta zato, odnosno slabo ju koristimo, zato jer zapravo nema još napravljeno da možeš, razumijete, ja ako stavim Pfeifericu u restoran, ja moram toko cijele godine moći imati to, a nažalost još do toga nije došlo da imamo takvu proizvodnju. Dakle, za sad možemo koristiti suhomesnate proizvode koje su dostupne tokom cijele godine. Znači treba povećati proizvodnju jer tržište postoji. Tu treba paralelno raditi, ne srljati, dakle treba sve organizirati, a onda da imamo to sve. A ne da se dočekamo da imamo to sve, a da onda nemamo tržišta. Tu treba biti pažljivi i pažljivo to odraditi. Ali to će stručni ljudi znati sigurno. Ja sam zadovoljan što tiče i gustine i organoleptički sve. Naj. Pa, po ukusu liči mi malo kao na fiš po ljutini, a inače je rekao da kaže da ima tu pikantnost ljutine. Koliko je vama crna svinja na trpezi?
Crna svinja na trpezi je od detinjstva bila, inače kod babe i djede kad sam bio nekad mali, onda smo znali da šta znači crna svinja. Znači bila je malo masnija, ali je bila kvalitetnija, uvijek je bila za klanje. Na sajmu u Drenovcima sljubili su se i kulenova seka i crna čokolada. Evo u ruci držim komad kulenove seke spravljen od fajferice, a obrubljen je crnom čokoladom. Evo, na ovoj manifestaciji drže kako bi ovo bio zgodan suvenir u promociji fajferice. Neobična je kombinacija, ali se jako lijepo slaže. I svako ko proba, kad malo vrijeme prođe, kaže da je zapravo fina. Cilj je da ovo postane suvenir. Pretpostavljam da da, već sad je tako i prepoznato da. Uglavnom crna, tamna čokolada ide u sljubljivanju s kulenovom sekom. Tako je, da i poželjno da kulen zapravo ne bude masan, jel? Nego da bude suh i da se čokolada bolje prima za to. Ljutina? Svi koji su probali su poželjeli da je čak malo ljuče, dakle ljudima odgovara ako je slano ljuto u kombinaciji sa čokoladom. Ovom manifestacijom organizatori su željeli skinuti stigmu sa svinjskih masnoća i osnažiti domaće tržište. Masti, pogotovo one koje su obogaćene esencijalnim masnim kiselinama, itekako nam trebaju u prehrani, imaju zaštitnu ulogu. Recimo, korisne su sportašima. Oni na taj način brže dolaze do energije, brže se oporavljaju. Ljudima koji su dugo gladovali, masti će bolje oporaviti metabolizam nego što će aminokiseline ili ugljikohidrati. Djeci koja se oporavljaju od infektivnih bolesti, masti nipošto neće naškoditi nego će im pomoći da se oporave. Naši stari nisu imali učinkovitih lijekova. Hrana je bila njihov glavni lijek. I naše nacionalne kuharice su u stvari zapis onoga što je narod na nekom terenu prošao. Zapis znanja kako preživjeti tu gdje jesmo. Naša je tragedija da sad živimo u izobilju koje je toliko nekontrolirano da nam šteti. Fajferica je zamišljena, dizajnirana kao vrsta koja bi trebala biti vrsta koja nas čuva od gladi. Dakle, ako je sve u redu, onda da, treba izbjegavati nezasićene masnoće. Ako živimo u izobilju, ako jedemo puno šećera, nezasićene masnoće će nam još samo otežati stanje. Ali ako se krećemo, ako naš organizam treba puno energije, ako smo bolesni, onda je ta fajferica dizajnirana da nas provuče kroz period krize. U sajamski dio na Fajferica Gastro Show održano je i niz sastanaka. Susreli su se tako predstavnici proizvođačkih organizacija, iznosili su se problemi, razmjenjivala mišljenja. Evo, otvorena su brojna pitanja, imali se sastanak sa proizvođačkim organizacijama. O čemu se sve razgovaralo? Dakle, ovdje smo danas na ovoj manifestaciji Fajferica Gastro Show. Ja prije svega želim čestitati organizatorima na ovoj manifestaciji. Dakle, smatramo da će promoviranje autohtonih proizvoda i izvornih zaštićenih pasmina svakako doprinijeti našoj proizvodnji, jer upravo u vrhunskoj kakvoći takvih proizvoda vidimo našu šansu i vidimo tržišnu nišu. U tom smislu, dakle, bitno je osigurati i količine
proizvoda, a te količine proizvoda u stvari najbolje možemo osigurati kroz organiziranje, kroz povezivanje naših proizvođača, kroz osnivanje proizvođačkih organizacija. U tom smislu smo danas imali jedan vrlo konstruktivan sastanak sa našim proizvođačima, sa predstavnicima proizvođačkih organizacija i tu smo otvorili mnoga pitanja vezano za prihvatljivost troškova, za izračun potpore za naše proizvođače i smatram da ćemo tu i u daljnjim razgovorima napraviti pomak u korist naših proizvođača. S ovim Fajfirica Gastro Showom, je li zapravo pokrenuta jedna lijepa priča za Slavonce, proizvođače crne slavonske svinje? Čuli smo u nekoliko navrata, nisu bitne količine, bitan je kvalitet, bitno je tržište. Dakle, crna slavonska svinja je lokalni, autentični proizvod i to je upravo ono što danas naši potrošači traže. Međutim, ono što ja često puta govorim, sve ove mjere koje mi kao ministarstvo činimo i na poticanju proizvodnje i na potpori dohotka našim proizvođačima i na tržišnom pozicioniranju naših potrošača neće biti dovoljne ukoliko naši potrošači prednost pri svakodnevnoj kupnji, dakle svojih namirnica, prednost ne daju upravo našim domaćim proizvodima, dakle našim zdravim i kvalitetnim proizvodima sa hrvatskih farmi. Dakle, prvo moramo sa našim proizvodima osvojiti i ovladati našim tržištem, a nakon toga ćemo graditi izvozne pozicije. Ovdje je sve zaokruženo u jednu cjelinu. Svakako da je to vrlo bitno, dakle, spojiti cijelu priču u cjelinu. Dakle, od edukacije proizvođača, prezentiranja proizvoda i omogućavanja kušanja tih proizvoda za naše potrošače i stoga mi kao ministarstvo pozdravljamo i podržavamo ovakvu manifestaciju i smatramo da će nam ova manifestacija zasigurno pomoći u realizaciji naših ciljeva, a to je boljitak naših proizvođača, osobito proizvođača crne slavonske svinje i drugih izvornih zaštićenih pasmina. Crna svinja ili fajferica sve je popularnija zahvaljujući neospornoj kakvoći mesa i golemome potencijalu. Hrvatska je mala zemlja, članica velikoga tržišta u Europskoj uniji, na kojemu upravo s ovakvim specifičnim proizvodima ima priliku. Evo, to je jedan dio brige naše za selo i mene posebno veseli što ovdje crna svinja se više prepozna u Hrvatskoj i kroz razgovore sa jadranskim županijama. Vrlo, vrlo kvalitetno meso i potraga za i sa slaninom i sa pršutima i tako. Moramo to malo organizacijski usavršiti da uzgajači svinja crnih ovdje kod nas da bude što više i da na neki način ne samo da prodajemo sirovu šunku ili ovdje da se na vitru što kaže dole u Dalmaciji suši i da ide kao dalmatinski pršut, nego da mi to organiziramo u tom području dole i da bude same proizvodnje uzgoja crne svinje pa do finalnog proizvoda i da pokrijemo hrvatsko tržište i pokrijemo ponudu ovdje gastro ponudu našeg kraja, ovo što je pokazano danas koliko specijaliteta i dobrih jela se može od crne svinje učiniti. Ono što je nam posebno drago, dakle, ulaze cijele Slavonije, od Novske, Virovitice, pa do, ne znam, ni ja sad, evo, da ne nabrajam, ipak su svi ovdje došli čuti što to misli struka i znanost o sudbini, statusu, mogućnosti u perspektivama crne slavonske svinje, a s druge strane i oni koji se žele organizirati, jer ministarstvo kroz mjeru 9 proizvođačke organizacije ili sustav potpora ili de minimis potpore nudi mogućnosti, pa već modele koji su već odrađeni, da i mi tome pristupimo. Evo, ja sam uvjeren da će s današnjim danom dobar dio svinjogojaca početi razmišljati, pa ne mora biti sam na svijetu i uvijek u riziku kada i kako prodati. Priča se nastavlja, a cilj je Fajferica show organizirati u jednoj od europskih prijestolnica. Ovo priča ide sigurno dalje, dakle gotove, priča ide sigurno dalje. Poželili smo da evo, preko od nekih od projekata dođem do neke europske metropole. Bili bi najradosniji u Beču, zato što ipak to velika iseljenička kolonija Hrvata, mi smo tamo najbolje prošli.
koliko ministarstvo će im u tome pomoći. Upravo to je ta prezentacija koja je potrebna. A ministarstvo uvijek na raspolaganju proizvođačima i dakle rado ćemo sjesti sa proizvođačima za stol, sa organizatorima ove sjajne manifestacije i dogovoriti dalje korake. Što ste kušali? Kulen sa obljubljen čokoladom ili ono što je spravljao gospodin Špiček? Pa ja sam Slavonac i Šokac, meni je kulen jako dobro poznat. Ova kombinacija, neobična kombinacija, dakle kulenove seke sa čokoladom, prvi put sam je probao i moram reći da mi se sviđa. Crna slavonska svinja, istaknuto je na prvom gastro showu Drenovcima, autohtoni je proizvod koji je pronašao svoje mjesto na tržištu i za kojim postoji povećana potražnja. Nema razloga to ne iskoristiti i ne brendirati, zaključeno je. Za očekivati je onda da će u budućnosti sve popularnije i kreativnije biti delicije od fajferice. Biodinamička poljoprivreda korak je ispred ekološke poljoprivredne proizvodnje i prijateljski se odnosi prema okolišu i prirodi. Poljoprivredni proizvodi proizvode se bez ikakve uporabe herbicida, pesticida ili umjetnih gnojiva. Tržište za takvu vrstu hrane neprestano je u porastu, kao i svijest ljudi da se moraju hraniti zdravim namirnicama, a da se pri proizvodnji ne truje niti ne uništava tlo, flora i fauna. U svijetu je biodinamička poljoprivreda prepoznatljiva, priznata i prisutna već stotinjak godina, dok je u Hrvatskoj tek sada počeo sve veći interes za proizvodnjom zdrave hrane na biodinamički način. U sljedećim minutama vodimo vas na jedno od rijetkih biodinamičkih gospodarstava u Slavoniji. Biodinamika je po mnogima korak ispred ekološke poljoprivrede jer biodinamičari siju, presađuju i ubiru plodove precizno slijedeći kalendar i mjeseče u putanju. Jedno od rijetkih biodinamičkih gospodarstava u Slavoniji nalazi se u mjestu Ugarci. Na 70 hektara smo zaokružili proizvodnju. Imamo 10 hektara lijeske, ostalo su žitarice i djetelinsko travne smjese, livade ili pašnjaci. Na tim površinama uzgajamo i čistokrvni limuzin koji uglavnom prodajemo kao za rasplod. Glavni principi biodinamičkog uzgoja sastoje se od bioloških procesa koji uključuju zelena gnojiva, zatravljivanje, kompostiranje, integriranje usjeva i stoke, oranje te kultiviranje zemlje. Naši pogledi nisu samo na prirodnoj znanstvenosti, nego i na duhovnoj znanstvenosti. To su jedna od načela, drugo je da je čovjek jako vrlo bitan u cijeloj ovoj priči. I treće, mi koristimo naše preparate koje izrađujemo u skladu sa univerzalnim ritmovima. Hrana dobivena prema pravilima spomenute proizvodnje i prerade obilježena je Demeter certifikatom. Koliko je meni poznato, u ovom momentu je naše imanje jedino imanje sa Demeter certifikatom. Znam da ima mnogo ljudi koji se bave biodinamikom, međutim nisu iskoračili taj jedan korak da idu do certificiranja. Kako se do njega dolazi? Pa Demeter certifikat vam je potvrda da radite u skladu sa načelima biodinamičke poljoprivrede. Znači, upotrebljavate biodinamičke preparate, vodite svoje imanje kao jedan organizam, etička načela su isto ovdje važna, to bi bilo to. Izdaje ga Demeter International iz Njemačke meni. A koliko sam čula da ima je sad i certificirano tijelo u Sloveniji koje bi moglo izdati. Razlika između Demeter i ekoloških proizvoda prema riječima naše sugovornice je u tome što su prvo spomenuti, strukturirani i u harmoniji s prirodom. Sve je prirodnije nastalo, imaju bolji okus, dok u ekološkoj proizvodnji toga nema. Znači, one nemaju onu duhovnu stranu, nemaju preparate, nemaju strukturu. Kako životne snage strukturirati i dovesti i ostaviti u proizvodu? Kada bi se dotakli cijene, recimo Demeter proizvoda i ekoloških proizvoda, kolika je razlika u cijeni? Pa koliko je meni poznato, sve zavisi od sredine gdje se prodaju. Recimo u Švicarskoj su možda duplo skuplji, u Njemačkoj su 20% skuplji.
Kod nas mislim da je cijena ista kao i sa ekološkim, možda čak i sa konvencionalnim, sve zavisi gdje se proda i što je kome bitno. Koliko je biodinamička poljoprivreda razvijena u Hrvatskoj, a koliko u nekim zemljama Europske unije, recimo koja država se najviše tim bavi? Pa Njemačka je jedna od vodećih zemalja koji se bavi biodinamikom, pa onda Francuska, to jeste. Kod nas znam da je razvijena, međutim to su više manje u vrtlarstvu. Znam da ima ljudi koji to rade, ali još nije došlo do ujedinjenja sviju nas biodinamičara ovdje. Kada je riječ o ljesci i tim nasadima, kako vi to onda tretirate? Je li to kao i u ekološkoj, da postoje neka dozvoljena sredstva ili nema sredstava nikakvih uopće? A znači, na mom gospodarstvu se tretira samo sa biodinamičkim preparatima. Kompost radimo sami, koliko komposta imamo, toliko damo biljkama. Imamo dva preparata, jedan je za tlo, jedan je za biljke. Ovo ostali su kompostni preparati i što još radimo, radimo čaj od koprive, poljske preslice, znači to su ta tretiranja, drugih nemamo. U biodinamičkoj poljoprivredi, isto tako kako kaže Lucija, razvija se poseban odnos prema životinjama. Cijenim njihov doprinos koji daju ovom cijelom razvoju i u biodinamičkoj poljoprivredi, znači rastu. Tu se razgovara, pjeva i stvarno se vodi briga o životinjama, a i čovjeku. Sigurnost mi je važna kako za čovjeka i tako i za životinje. Oko brige o životinjama i imanju, Luci rado pomažu sinovi kada u Ugar se dođu iz daleke Švicarske gdje im je prebivalište. To je za nas nije rad, to je kao filozofija života i ta radost i ekologiju i to sve, to smo baš dobili od mame. To je baš ono lijep rad i sa životinjama i da se raduje i sve to. Recite nam koliko je to prošireno po Švicarskoj tamo gdje živite. Ima puno, ali nije baš u tome kutu kao naša mama to radi, sa radostom i smije se. Ima rad da se ima više krava i sve to, ali baš ono, baš lijepo sa radostom, to je samo kod nas. Što je najzahtjevnije u biodinamičkoj poljoprivredi? To pitanje najviše volim, ali mnogi se ljudi iznenade kad dobiju odgovor na njega, jest rad na sebi samo. Tu Lucija ponajprije misli na osobni razvoj i razvoj svijesti, kojem u svakom slučaju pomaže suživot s biljkama i životinjama. Bilo je to sve za danas, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti. Ponovno smo zajedno za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav!